prezentaciju koja će biti zatvorena za ministra, ali će nekoliko uvodnih riječi kazati profesorica Roksandić. Želio bih podsjetiti da je osnivanje ovoga vijeća samo jedna od niza antikorupcijskih mjera koje smo donijeli u našem mandatu u proteklih 7 godina. Pa ćete mi dopustiti da se svi skupa podsjetimo, a i za javnost, da ponovimo što je to sve naša vlada uradila na ovom važnom području funkcioniranja i vladavine prava, integriteta, institucija i općenito borbe protiv korupcije. Pa ako možemo proći ovaj slajd. 2016. kada je počeo naš mandat, naša analiza je bila da smo imali tada u kontekstu okvira za suzbijanje korupcije dosta slabo reguliranu i fragmentiranu zaštitu takozvanih zviždača. Nisu postojala etička načela za dužnosti. U potpunosti je bilo neuređeno područje lobiranja. Bilo je neuređeno područje financiranja referendumskih kampanja. A ujedno mi smo već tada bili svjesni da je nužno obaviti dodatna ulaganja, mislim i na financijska, na materijalna, institucionalna ulaganja u pravosuđe i u pravosudna tijela.